Ove godine slavimo 30 godina udruge, 30 godina manifestacije, 30 godina ocjenjivanja vina, jakih alkoholnih pića i 15 godina ocjenjivanja Svijet Malvazije. Vinistra je tih 90. godina zapravo oformljena uglavnom od strane lokalne vlasti iz neke želje da se vinarima stvori neka platforma za organiziran rad. Bio je to strašan izazov. Puno puta kažem da smo mi svjedočili tom nekom putu od pepeljuge do princeze. Odlučili smo se da igramo na autohtone sorte. Znači, Malvazija je u tom trenutku kao jedna uspavana ljepotica postala fokus naših aktivnosti i praktički sve aktivnosti su bile vezane uz to, ajmo ispričati priču o Malvaziji. Bilo je to doba velikog entuzijazma, bilo je doba onako želje da se napravi nešto za svoj kraj i moj ulaz u tu priču zapravo je bio čista romantika. Bez obzira što je to bila onako jedna skromna udruga u ono vrijeme, je zapravo njena uloga bila strašno velika i napravila je velike iskorake za istarske vinare. Svakako je jedna velika stvar bilo naše ocjenjivanje, koje je iz godine godinu raslo i unapređivalo se. Nama je to bila jedna odskočna daska u svijet vina, u tržište hrvatsko u ono vrijeme, da su te naše medalje na Vinistri nama strašno pomogle. Kada to gledamo unazad u zadnjih 10 ili 20 godina su to strahovito veliki pomaci i naša vina sada definitivno po kvaliteti mogu parirati bilo kojoj drugoj svjetskoj regiji. Vinistra je postigla veliki uspjeh. Najuspješnija vinska organizacija u Hrvatskoj. Tom je uspjehu najviše doprinijelo zajedništvo istarskih vinara i energija koju su u tom zajedništvu uložili u Vinistru. Prošle godine doveli smo vinske stručnjake iz cijeloga svijeta. Svjetsko ocjenjivanje Concours Mondial de Bruxelles otvorilo je nova vrata istarskim vinima i dalo dodatni vjetar u leđa istarskim vinarima. Manifestacija Vinistra nije obična vinska manifestacija, nego je manifestacija koja je na neki način uspjela ujediniti vino sa životnim stilom, pokazati i cijeloj Istri, cijeloj Hrvatskoj da u stvari u Istri je na neki način rođen životni stil vezan uz vino.